Međutim, za ono doba njegova obitelj je bila visoko obrazovana i dobrostojeća, jer ona mu je mogla omogućiti školovanje u inozemstvu. Pitanje je koliko je možda takvih ljudi kao Tesla bilo u Lici, na svim ovim područjima, a i diljem svijeta, recimo u Africi. Koliko je muškaraca i žena moglo možda napraviti takve izume. Zamislite da smo mjesto jednoga Tesla imali 10 ili 100 Tesli. Naša emisija o Croatian Makers omogućiti svoj djeci u Hrvatskoj i u mnogim drugim zemljama jednakost prilika. Znači omogućiti im priliku da i oni postanu mali Tesle, ako imaju potencijal da to budu, kroz široko dostupne najnovije stvari u obrazovanju, u njihovim školama i lokalnim sredinama, recimo kroz lokalne knjižnice. Sa pronalaženjem sam se počeo ozbiljno baviti kada mi je bilo otprilike 17 godina. Na svoje veliko ushićenje bio sam primijetio kako mogu u svojem mozgu stvarno predočiti stvari. Nisu mi bili potrebni ni crteži, ni pokusi. Mogu sam ih u svojem mozgu stvarno predočiti. Tako sam razvijao, kako sam smatrao, novi način oživljavanja pronalazačkih zamisli i ideja. Radikalno suprotan čistom eksperimentiranju, a po mom mišljenju i puno brži i djelotvorni, nema što. Ne žurim sa praktičnim poslom. Kada mi se javi ideja, već i u mislima počinjem graditi, mijenjam konstrukciju, usavršavam je i već je u mislima pokrećem. Poslom je nevažno pokrećem li ja svoju turbinu u mislima ili je ispitujem u laboratoriju. Čak mogu primijetiti ako nešto nije u redu. Tako mogu brzo razviti i usavršiti zamisao bez da išta dodirnem. Imao sam sreće. U jednom trenutku našao sam se na dječjem igralištu, nacrtao sam štapom u pjesku neke dijagrame za koje se kasnije ispostavilo da se radi o principu dobivanja okretnog elektromagnetskog polja ključnog za polifazni sistem. U tom trenutku doživio sam nešto što bi se u nekom drugom trenutku nazvalo delirij. Znači, u bljeskova svjetlosti ugledao sam i majčino lice. Možda bi bilo ludo za reći, ali u tom trenutku smo sasvim sigurno komunicirali. Gospodine Tesla, može par pitanja za novine? Recite. A recite vi nama, mislite li da je taj Edisonov sistem opasan za ljude? Nemam komentara. A recite, je li istina da vam Edison ostao dužan neke velike novce? Gospodin Edison mi nije ostao dužan ništa. A dajte pred očima javnosti recite, jeste vi njemu dali otkaz ili on vama? To ništa nije jasno. Otišao sam samovoljno. Samovoljno, jel da? A dobro, dajte, recite nam, predviđate li vi budućnost kao što pričaju? Da. E dobro, recite, što će biti sutra onda ako znate? Isto što i danas. A, dobro. A recite, je li istina da patite od nesanice? Da, patim. Pa šta onda radite? Radim. Po noći? Do kada? Do 5 ujutro. A jeste li vi oženjeni? Nisam. A zašto? Nemam vremena. Slušajte, imam ovdje jedan citat iz tvrtke gospodina Edisona, pa bi molio da ga prokomentirate. Kaže, jednosmjerna je struja poput rijeke koja se mirno uliva u more, dok je izmjenična struja poput bujice koja nasilno juri preko litice. Pa mi u Europi imamo puno bolje pjesnike. A recite jednoga. Ja volim Goethea. Goethea. Ajde, dajte od tog Goethea nešto. Sunce odmiče i ono umire, ali opet negdje dalje novi život stvara. Ah, da imam krila pa da se rašire, da letim za njim iznad zemnog žara. Lijep je to san dok sunce odmiče, ali tjelesno krilo lako ne niče. Uz laka čila duhovna krila. Lijep na povratku spomenika Nikoli Tesli u Gospić jako me obradovala i jako je važna za Hrvatsku. Još kad sam bio klinac, da, onako, mali, negdje tamo u 3. 4. razredu,
Ono što me nadahnjivalo i što me potaklo da postanem znanstvenik jest upravo život Nikole Tesle. Taj život takav da bi ga trebalo prikazivati i pokazivati ne samo u spomeniku, nego svakom djetetu, svakom učeniku u osnovnoj i srednjoj školi, još i u vrtiću, kako bi se pokazalo što ljudska snaga, što ljudski intelekt, što kreativnost, što inovativnost, što mašta, ali i poduzetnost mogu učiniti ne samo u životu pojedinca, ne samo u životu zajednice iz koje je izašao, nego cijelome svijetu i čovječanstvu. Život Nikole Tesle je takav da ga treba na neki način pokazati i utkati u život Hrvatske, ne u prošlosti, ne samo u današnjosti, nego i u budućnosti. Stoga puna podrška povratku spomenika Nikoli Tesli u Gospiću. Jako mi je drago da se Nikola Tesla ponovno vraća u Gospić. Mislim da je svojim radom, svojim djelovanjem, svojim velikim uzom uspjeha, otkrića, zadužio ne samo Hrvatsku, nego cijeli svijet. Nadam se da će on sada i dalje biti tamo kao jedan podsjetnik, kao jedna inspiracija za sve buduće generacije koje dolaze, da se vrijedi posvetiti radu, istraživanju i da je napredak jako bitna stvar koja nam nosi veliku vrijednost. Gospodine Tesla, valjalo bi pisati o vašim pronalascima. A recite kojim? Pa, na primjer, o svima. Pa zato će vam trebati 10 godina. Imam ih, ako treba. Vidite, ono što me trenutno najviše brine je jedna mala ptičica dole u parku ispred hotela. Ima kancerogenu izraslinu na jeziku i ne može jesti. Zanimljivo. Doveo bih ju u sobu, ali se sobarice bune. Evo vidite, ono kao imam tamo već na desetke ptica. Nekima je slomljeno krilo, nekima nogo. Sa golubovima je lakše, vidite, oni su zahvalni kada im pomognete. One magarac, Marconi, to se uopće ne zna gdje je ona, ja sam ga ostavio na noge. Ali recite, je li istina da postoje brzine veće od brzine svjetlosti? Svakako postoje brzine veće od brzine svjetlosti. Znači, vi osporavate teoriju relativnosti? Ne osporavam ja ništa, ja samo tvrdim da je Einstein bio teoretičar, a njegov prvi posao je bio u patentnom zavodu, a nije prijavio ni jedan patent nikada. Ja sam posvetio cijeli svoj život patentiranju, u stvari mrzim patente. Što patenti služe zaštiti moralnih i materijalnih prava pronalazača, znači, što to znači da se onda ne smije uopće koristiti, evo zapišite. Ne, može. Kozmički valovi su nekoliko puta brži od brzina svjetlosti. Stvarno? Ništa nije stvarno dok se to ne dokaže, mladi gospodine. A vi to mislite dokazati? Je li to moguće dokazati? A ne znam, kad se izume instrumenti. Vidite, imao sam ideju osvijetliti tamnu stranu mjeseca. Pa su si rekli da je to nemoguće. Nemoguće, nemoguće, moguće. Ali svi traže papire, dokumentaciju. Pazite, prošle godine hotel. Dole, u lobi, njih dvojica. Vidim ja, prošli su. Što ja napravim? Ostavim otvorena vrata, uđu oni, sve preture, sve. Ne nađu ništa. Papira nema. Papira nema. A gdje su ideje? Dragi moj. A u koji ćete sada hotel? U New Yorker i tamo ću umriti. A nemojte nas žalostiti, Tesla. Možda sam trebao prihvatiti koju nagradu s Edisonom. Možda bih došao do nekih sredstava, ali... Propustili ste vi nekoliko Nobelovih nagrada, meni se čini najmanje 3. 3? 3 je dobar broj. A recite, Tesla, vam treba nešto novaca? Nemam puno, ali... Ha, treba. Ha. Ali, što će mi? Donesite mi sutra 2, 3 jabuke. Sretno. Nikola Tesla, po mojem mišljenju, je jedan od najboljih inženjera, možda čak i najbolji inženjer svih vremena. I on nam je svima ogroman uzor, a pogotovo nam je uzor što je potekao iz naše domovine. I u tom smislu, ne samo da je bio uzor nama, nego će biti uzor svim budućim generacijama koje odrastaju ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu. I tako je posebno bitno i drago mi je čuti da se ponovno postavlja ovaj spomenik. Kad
sam van Hrvatske, ljudi me često pitaju zašto radim električni auto, kako sam se toga sjetio. Ispričam im da sam od uvijek polio aute, ali da sam se odlučio na električni auto zato što sam jako puno čitao Nikoli Tesli, koji je rođen u Hrvatskoj i koji je izmislio puno toga što je danas promijenilo naš svijet, ali pogotovo električni motor koji je zapravo savršen stroj. I onda sam se pitao kako to iskoristiti za napraviti auto koji nije samo ekološki prihvatljiv, nego i zanimljiv i brz. Ljudi se često iznenade da je Nikola Tesla iz Hrvatske, ne znaju to, zato ja mislim da je jako važno da mi kao Hrvati radimo na tome, da što više to ističemo, da se time ponosimo i zato mislim da je spomenik u Gospiću jedna velika stvar koju treba biti još puno više, koji će pokazati koliko smo ponosni na njega, ali možda inspirirati neke druge mlade ljude koji će krenuti njegovim stopama. Tesla je inspirirao ne samo druge izumitelje, nego i umjetnike, glazbenike i pisce. Najpoznatiji je svakako njegov prijatelj Mark Twain. No tu je i pisac Lehman Frank Baum, koji je inspiraciju za Smaragdni grad, pa zatim i cijelu priču Čarobnjak iz Oza, dobio upravo nakon Tesline prezentacije stotina upaljenih žarulja. A iz filma, koji smo svi gledali, ostao je svevremenski hit Somewhere Over the Rainbow. Posljednje vrijeme živim s golubovima. Kada bi se morao dvoumiti između golubova i žena, mojih najmilijih prijatelja, odlučio bi za svoje leteće prijatelje. Oni su fascinantni. Većina njih se selila sa mnom iz hotela u hotel. Međutim, bila je jedna golubica. Trebalo je samo da pomislim na nju i ona bi doletila. Tu sam golubicu volio kao što muškarac voli ženu. Ona je bila moj životni cilj. A onda jedne noći, dok sam ležao u krevetu, letila je kroz otvoren prozor, stala na moj stol i znao sam da želi reći da umirem. U tom trenutku vidio sam svjetlost. Stvarno pravu svjetlost. Ja ću od najjače lampe u mojem laboratoriju. Dok sam imao tu golubicu, imao sam i svoj životni cilj, ali kad je ona nestala, znao sam da je moje životno djelo okončano. Poštovani uzvanici, dragi gledatelji, s velikom radošću i ponosom završavamo ovu svečanost i iz naše Like i Gospića šaljemo pozdrave svima vama, poštovani gosti i uzvanici, kao i vama, dragi gledatelji, ispred malih ekrana. Zahvaljujemo i gradu Gospiću na povratku Teslinog spomenika u naš grad i organizaciji cijelog ovog događaja. Sve vas zajedno pozivamo da dođete u naš predivni kraj, u Gospić i Smiljan, odakle vas pozdravljaju i djeca iz područne škole Smiljan. Dođite, posjetite memorijalni centar Nikola Tesla, u kojemu s ponosom čuvamo uspomenu na Nikolu Teslu i baštinimo iskonsku ljepotu naše čiste, predivne prirode i krajolika. Dođite i doživite naše ljepote, kao i ljubaznost i gostoljubivost domaćina. Srdačan pozdrav svima!